Kolega Milanović, kada je bio premijer, sjetit ćete se, prije nekoliko godina povećao je stopu PDV-a sa 23 na 25%. Naši stručnjaci su napravili izračune, napravili analize i smatramo da ćemo u drugoj godini mandata moje vlade smanjiti stopu najprije na 24, a onda na kraju mandata na 23%. Mi planiramo do 2020. gospodarski rast od 5% i upravo će tu biti ključ namicanja sredstava u državnom proračunu. Idemo isto tako i sa reformom poreza na dobit, poreza na dohodak. Želimo rasteretiti sve one koji bi na kvalitetni način mogli pridonijeti rastu gospodarstva.